Šesta utrka za život na zagrebačkom Bundeku okupila je brojne obitelji s djecom. U organizaciji udruge Hrvatska za život svi prijavljeni trkači imali su isti cilj. Za bebe, mame, tate, za život od začeća do prirodne smrti, za dostojanstvo svakog začetog života. Trčalo se 5 ili 9 kilometara u kategorijama za žene i muškarce, dok su djeca trčala u tri kategorije, u dobi do 3 godine, od 4 do 7 i 8 do 11 godina. Često trčim po nasipu, ali ovo mi se učinila kao jedna dobra prilika, evo, da napravim jedan dobar trening, da se malo podružim i da vidim kako to sve izgleda, jer evo, prvi puta mi je pa interesiralo me. I ovo je bila pobjeda na 5 km i vrijeme je bilo 22:56, tako. Da, ako se ne varam, hvala. Ovo mi se učinila kao jedna lijepa prilika i sretna sam što sam bila dio toga i neko mi pomogla. Ovaj sportski, obiteljski i humanitarni događaj okupio je brojne vesele obitelji s djecom, pa i starije, među kojima se istaknuo 89-godišnji Juraj. Svake godine sudjeluje u utrci jer želi pomoći potrebitima, a želi doprinijeti i željenoj slici Hrvatske, domovini u kojoj su obitelji i djeca najvažniji, a svaki život vrijedan je i dragocjen. Imam 89 godina, imam šestero djece, i 13 unučati i 2 pravnuka. Ja mislim da u Hrvatskoj još uvijek se ne cijeni to da se djeca rađaju. A bez djece nema nas Hrvata. I moram spomenuti ovo što je rekao naš demograf Šterc, da ako ovako nastavimo 5 do 10 godina, nitko više ne može spasiti hrvatski narod. I zato mislim da je jako važno načiniti svaki čovjek sve ono što može, jeli, da bi hrvatski narod opstao. A ne samo to, nego i Bog želi život. Svi, Bog želi da svi živimo. Bog želi da i mi starci što dulje živimo, da bi mogli što više dobra napraviti na ovom svijetu. Utrka se tradicionalno održava prije početka jesenske kampanje inicijative 40 dana za život. U cijelom svijetu, pa tako i u Hrvatskoj, jesenska kampanja započinje 27. rujna. Molitveno bdijenje za nerođene ove se godine odvija u 36 hrvatskih gradova, a Utrka za život, poručuju organizatori, dobar je uvod i poticaj svima da se odazovu na molitvu za nerođene i dođu na mjesta bdijenja.